Dobro vam večer. Pratite Dnevnik, evo što i izdvajamo. Ante Zorica, slavodobitnik svečane Sinjske alke u Vukovaru, tek četvrte u povijesti održane van matičnog grada. Osijek i Stuttgart napokon povezani zračnom linijom. Zrakoplovi će letjeti dva puta tijekom ljeta i tri puta tjedno. Iako urbane sredine muku muče s onečišćenjem, Osijek spada u gradove s prvom razinom kvalitete zraka. Svečana Sinjska alka nakon dugog iščekivanja održana je u Vukovaru. Slavodobitnik je nakon tri trke postao Ante Zorica, a ovo je bio tek četvrti put od njezina nastanka početkom 18. stoljeća da je alka otišla iz Sinja. Ovaj događaj okupio je vrh hrvatske politike, ali i 20.000 ljudi koji su nazočili spajanju Slavonije i Dalmacije, kulture i tradicije, ali i hrabrosti i ponosa iskazanih u Domovinskom ratu. Vukovar je posljednjih nekoliko dana u potpunosti živio Sinjsku alku. Tisuće ljudi željeli su nazočiti velikom događaju koji je potvrdio jedinstvo sjevera i juga. Drago nam je da je evo konačno došao taj dan, da se svečana Sinjska alka trči u Vukovaru, a naravno da se uvijek moramo prisjetiti i ponoviti razlog čemu je to tako. To su hrvatski branitelji grada Vukovara i zapravo sve ono što su upravo hrvatski branitelji dali, ulagavši sebe kako bi mi danas mogli evo, i u ovome gradu i u ovoj državi nazivati je Hrvatskom i trčati Sinjsku alku. Cijeli Sinj evo zaista se preselio u Vukovar, svi smo presretni, prezadovoljni smo što smo evo dočekali ovaj trenutak koji evo sanjale su generacije Sinjana, Vukovaraca. Ova priča o alci Vukovaru traje već dugo, ona se stiljivo spominjala zbog strogih alkarskih pravila, čak se činila pomalo utopijska i teško ostvariva, ali ipak evo ovo je dokaz ova alka Vukovaru da zajedništvo u snazi i domoljublju hrvatskog čovjeka nema granica ni premca i zaista ova alka u Vukovaru jedan svečani događaj, živa povijest. Jedna veličanstvena situacija, jedna Sinjska alka toliko poznata dolazi u jedan herojski grad Vukovar. Zahvala svima koji su doprinijeli tome organizaciji. Tri puta u 302 godine alke trka se održala izvan Sinja, a četvrti puta u Vukovaru, u koji su stigli predstavnici iz vlade i sabora Andrej Plenković i Gordan Jandroković, predsjednica države Kolinda Grabar-Kitarović, ali i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović. Ovo je velika simbolika dva prijateljska grada, jedna Hrvatska. Ovdje gdje se spaja Hrvatska, Sinj i Vukovar na jednoj velikoj manifestaciji koja pokazuje koliko je duga i bogata hrvatska tradicija. Zaista sam sretan, zadovoljan i drago mi je da vidim veliki broj ljudi. Povezuje sve krajeve lijepo naše Hrvatske, tako da sam evo oduševljen. Nadam se da ćemo svi uživati u izvedbi alke ovdje. Prijenos alke gledao se i na Trgu Franje Tuđmana, gdje je bio pripremljen veliki ekran. Ovakav događaj u gradu oduševio je same građane, ali i tisuće gostiju iz cijele zemlje i inozemstva. Prva liga. Je li trebalo ovo doći ovdje? Apsolutno, možda i ranije. Dakle ste? Davde iz Vukovara. Dakle, ova priča cijela zaista odgovara ovom prostoru? Ujedinjuje je Hrvatsku, svaka čast Sinjanima što su nam ovo priuštili, sve pet. Oduševljeni smo, stvarno je spektakl na visokom nivou, jako lijepo i pohvalno za Slavoniju, za cijelu Hrvatsku, za Vukovar, oduševljeni. Sviđa se da što je došlo u Vukovar, pa hvala Bogu, treba uvijek neko da dođe, što kaže, svaki grad nešto novo da vidi, da čuje. Veličanstven dan u Vukovaru započeo je odavanjem priznanja majci Blage Zadre, Milki, u domu za starije i nemoćne osobe na Mitnici. Predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović odlikovala ju je redom Danice Hrvatske slikom Katarine Zrinski. Gospođo Milka Zadro, meni je posebna, posebna čast uručiti vam ovo odlikovanje koje vas odlikujem redom Danice Hrvatske slikom Katarine Zrinske. Za sve ono što ste vi učinili kao majka, kao žena, kao neko koji je ne samo odgojio Blagu Zadru, već koji je u svojoj zajednici pokazao primjerom kako se voli Hrvatska, kako se bori za Hrvatsku i
kako se gradi hrvatska budućnost. To nam je velika čast. Velika čast i za majku i za cijelu našu obitelj. Priznanje i užoj i široj obitelji i Vukovar. Ona je osoba, ona i otac koji su nas učili cijeli život nekim temeljnim ljudskim vrijednostima i koje dan danas gajimo. Prijedlog za dodjelu odlikovanja Milki Zadro poslao je Zoran Šangut, predsjednik Udruge pravnika Vukovar 91. Mi smo jako zahvalni prije svega majki Blage Zadre, što je imala takvog sina, takve unuci i što je jedna cijela obitelj pokazala toliko veliku domoljublja. Mislim da je obitelj Zadro simbol hrvatskog domoljublja na čelu sa Blagom Zadrom, njegovom majkom, ocem, bratom, sinovima. Mislim da je to obitelj u kojoj se svi trebamo ugledati, a mislim i današnji ovaj čin predsjednice pokazuje koliko je majka i cijela obitelj. Milka Zadro ima 97 godina, još je uvijek dobrog zdravlja, a nakon dodjele priznanja zahvalila se predsjednici s kojom je nakratko popričala. Od danas je Osijek zračnim putem povezan sa Stuttgartom. Prvi zrakoplov bio je gotovo pun, a tvrtka Eurowings na ovoj liniji letjet će dva puta tjedno, nedjeljom i utorkom. Tijekom ljeta bit će uvedena i dodatna linija srijedom. Velik potencijal ove linije u zračnoj luci vide u dobroj usklađenosti s letovima prema drugim odredištima, ali i povoljnoj cijeni karte. Prvi putnici iz Stuttgarta sretno su sletjeli u osječku zračnu luku Eurowingsovim zrakoplovom koji je prema običaju uspostavljene nove linije dočekalo krštenje vodenim topovima. Velika zainteresiranost za ovu liniju bilježi se i na prodajnim mjestima gdje su prodane gotovo sve karte. Mi smo sigurni da će ova linija biti isto tako uspješna kao i sve dosadašnje. Ponajviše zbog toga što je u pokrajini Baden-Württemberg preko 150.000 Hrvata, ali ono što nas još više raduje da je već pokazao se veliki interes turističkih agencija sa tog područja koji žele ostvariti putovanja za svoje klijente za dolazak u Osijek i Podunavlje. Udobnost, povoljna cijena karata i drastično skraćivanje trajanja puta mnoge je privuklo upravo novoj liniji iz Osječke zračne luke. Koliko ste zadovoljni uvođenjem zračne luke u svjetski zračni promet? Super, super su one, to je okej. Okay. Bilo potrebno Osječku? Je, sigurno. Uvijek je komplicirano doći do Zagreba, nije, ali onda dođe do Đakova. Onda je problem. Ova linija je jako bitna i jako je korisna jer je financijski stvarno isplativa i vremenski je nemjerljivo s obzirom na autobus i ostale prijevoze, tako da nadam se da će ovo zaživiti i još više oživiti, kako bi rekao. Koliko je ova linija bila potrebna? A dosta, to pomaže nam puno, jer autobusom putujemo 24 sata, umorni dođemo. A koliko će ovo trajati? Sat i pol vremena. Velika ušteda. Velika usluga, sam da tako ostane. Prve putnike su dočekali i ispratili osječko-baranjski župan Vladimir Šišljegić i Denis Ambruš, zamjenik osječkog gradonačelnika. Malo po malo, zahvaljujući evo i radu djelatnika zračne luke, jasno i promociji, turističkim zajednicama, sufinanciranju, vjerujem da će se ministarstvo nadležno u većoj mjeri kao i Hrvatska turistička zajednica priključiti sufinanciranju i ovih letova, tako da Osijek postaje jedno središte gdje odakle se može sa ovim aviokompanijama i letovima obići cijeli svijet. Ne samo kroz broj putnika, nego mi očekujemo da će se i kroz gospodarski program, jer sve što je vezano za Stuttgart, vezano je za Dunavsku regiju, vezano je za ulaganje, vezano je za gospodarstvo. Imamo najave, upravo ovaj mjesec već je dolazak njemačkih gospodarstvenika i očekujemo da će Osijek i Slavonija ići naprijed upravo zbog ovakvih linija i ovakvih poteza. Prošle godine broj putnika u zračnoj luci Osijek došao je do brojke od 30.000, što na godišnjoj razini znači rast od 10%. Na ovome se ne planira stati jer će se uvoditi i nove linije. Letilo se na sve destinacije u Hrvatskoj, Zagreb, Pula, Rijeka, Split, Dubrovnik, a evo sada nam kreću i ove međunarodne destinacije, tako da mi ovu godinu očekujemo da ćemo preći 50.000 putnika. Na redovnim putničkim linijama je preko 70.000 putničkih sjedala u ponudi, tako da sigurno sa nekakvom prosječnom popunjenošću od 60 do 65% ćemo preko 50.000 putnika prijeći. Dobra suradnja sa Eurowingsom, prema riječima direktora Zračne luke Osijek, kreće se ka uspostavljanju svoje vrsne baze ove tvrtke u Osijeku kao središtu šire regije. Sama cijena karata u jednom smjeru na ovakvom letu iznosi između 30 i 50 eura.
Kvalitetan i čist zrak nešto je s čim se sve manje urbanih sredina može pohvaliti. Razvoj zona cestovnog prometa, zastarjeli sustavi grijanja, industrijski pogoni i ozonske rupe povećavaju koncentraciju štetnih čestica koje predstavljaju opasnost za zdravlje ljudi. Osijek prema paneuropskim normama spada u gradove s prvom razinom kvalitete zraka. Kvaliteta zraka u Hrvatskoj se sustavno prati od 2008. Postoji zakon o zaštiti zraka, dok se na županijskoj razini provode dvogodišnje analize i izvješća. Svaki put do sad ona se otkrivala kako osječko područje uglavnom ima zrak prve kategorije. Najnovije izvješće nedavno je predstavljeno. Mogu reći da Osječani, ali i žitelji Osječko-baranjske županije, naš zrak mogu udisati bez ikakvoga straha. Zrak je uglavnom prve kvalitete. Na nekoliko mjesta i u nekom periodu je druge kvalitete, a to se odnosi, nećete vjerovati, ali samo na ovu mjernu postaju na ulici Trpimirovoj, jer su se pojavili više od 35 dana veći broj lebdećih čestica, znači prašine, da kažem prašine u zraku, kao posljedica prometa. Bilo kakvih drugih kemijskih zagađenja u većim količinama ovdje nema. Promet je tako glavni izvor onečišćenja zraka na osječkom području. No stalnim ozelenjavanjem grada te jačanjem novih trendova nastoji se onečišćenje uzrokovano prometom dodatno smanjiti. Zrak u gradu Osijeku, koji je i pun zelenila, koji također utječe na čistoću zraka, je jako dobar, ali i ono što se događa u zadnje vrijeme na području cijele županije, jedna mjera koja se provodi, mislim, na zadovoljstvo svih naših stanovnika, je povećanje biciklističkog prometa, povećanje korištenja javnog gradskog prijevoza, smanjeni broj korištenja automobila, odnosno onih automobila koji se danas koriste, ti automobili su sigurno ekološki usavršeni nego oni što su bili ranije. A dugoročnim planiranjem i novom gradnjom prometnica dodatno se smanjuje tranzitni promet koji se odvija kroz sam Osijek. Sad imamo i južni trak naše južne obilaznice, dobili smo zapadnu obilaznicu, Trpimirova ulica više nije te razine prometnice državne ceste kojom cijeli promet iz Mađarske i Baranje kreće dolje prema moru. Ipak je to sad dislocirano izvan naseljenog dijela, zato imamo, i to je jedan od značajnih segmenata koji utječe na kvalitetu zraka u gradu Osijeku. No jedan izvor onečišćenja zraka s kojim se Osijek još nije uhvatio u koštac, a trebat će, nalazi nam se praktički iznad glava. Mislim da su recimo dimnjaci jedan problem u gradu Osijeku koji bi bio zgodna tema za razgovor, ili ih ima starih i zapuštenih, a time znači i potencijalno opasnih. Kvaliteta zraka na našem području mjeri se na postajama u Kopačkom ritu, u Zoljanima te dakle u Osijeku. Rezultati pokazuju da ne moramo brinuti o kvaliteti zraka, nego barem možemo duboko udahnuti prije nego li krenemo u borbu s brojnim drugim izazovima svakodnevice. U đakovačkom kraju vatrogasci su ovoga vikenda imali nekoliko zanimljivih događaja. Naime, Đakovačko dobrovoljno vatrogasno društvo jučer je obilježilo 145 godina postojanja, a tijekom današnjeg prijepodneva brojna vatrogasna društva okupila su se u Dragotinu na hodočašću i misiju u povodu mjeseca vatrogastva i Svetoga Florijana. Iz katedrale smise u mimohodu ravno do Hrvatskoga doma. Prije svečanosti postrojavanje. Tako su đakovački vatrogasci započeli obilježavanje duge tradicije 145 godina postojanja. Prošlo je svakako, bilo je tu svega. Znamo da smo proživjeli tri rata, područje između dva rata je bilo nekako vrijeme neobično, ali procvata. Trudimo se svim silama održati dobrovoljnost i volonterstvo u ovom poslu, u ovom pozivu, i radimo puno sa mladima, trudimo se i ustrajat ćemo na tom i dalje. Iako ime njihova poziva sugerira gašenje vatre, to već dugo nije jedina aktivnost kojom se vatrogasci bave. Od svojih 200-tinjak intervencija svake godine interveniraju 100-tinjak požarnih intervencija i 100-tinjak različitih tehničkih intervencija. Od spašavanja u prometnim nezgodama i kemijskim akcidentima, koje su svakako najozbiljnije, do spašavanja ugroženih životinja i ugroženih ljudi od strane životinja, pa do nekakvih najneobičnijih mogućih intervencija koje možete zamisliti. Đakovački DVD jedan je od dva najstarija u Osječko-baranjskoj županiji. Duga tradicija, ali na visokoj profesionalnoj razini, preko 50 članova, dosta intervencija preko godine. Da li se može govoriti o uspješnih? Svakako se može, jer su u svim tim intervencijama, gdje je, gle, vrlo interesantno, zapravo bilo manje požara nego svih onih drugih nezgoda gdje su vatrogasci izlazili na teren i intervenirali.
spašavali i ljude, ali posebno materijalna dobra. Ovom su prigodom najzaslužnijim pojedincima, ali i prijateljima DVD-a Đakovo dodijeljena i priznanja. A već drugoga dana ujutro novo okupljanje vatrogasaca koje tek treba postati tradicijom. Naime, po četvrti put vatrogasci su hodočastili u Marijansko svetište u Dragotinu. Inicijativa je potekla iz starih Perkovaca, DVD starih Perkovaca, da pokušamo u sklopu mjeseca Svetog Florijana organizirati jedno hodočašće ovdje na prostoru u Dragotinu, to je svetište Majke Božje, imamo prostor, imamo uvjete, pa smo se odlučili da to pokušamo. Bilo je naznaka i negdje prije da pokušamo neko hodočašće na ovim prostorima naše županije napraviti. I uspjelo im je. Ove godine u hodočašće sudjelovalo 26 društava, odnosno 300-tinjak vatrogasaca. Pridružio im se i župan Osječko-baranjski. U proračunu županije preko 2 milijuna kuna izdvajamo za vatrogastvo. Na području Osječko-baranjske županije preko 140 dobrovoljnih vatrogasnih društava, ali oni na najbolji mogući način u svojoj djelatnosti, u civilnoj zaštiti, ali i u djelatnosti vatrogastva, dakle, stvaraju i tu sigurnost, ne samo u slučaju eventualnih požara, nego i kod izvanrednih situacija i kod razno raznih drugih nepredvidljivih situacija. Organizatori su ovog hodočašća DVD i Trnava i Stari Perkovci, a za iduće peto hodočašće planiraju veću svečanost na kojem je svoju nazočnost obećao i nadbiskup Đakovačko-osječki Đuro Hranić. Iza engleske skraćenice STEM kriju se znanost, tehnologija, inženjerstvo i matematika, područja kojima su pokrivena tražena i dobro plaćena zanimanja sadašnjosti, ali i budućnosti. Ne čudi stoga priličan interes za upis na Osječki fakultet elektronike, računarstva i informacijskih tehnologija, koji je budućim studentima otvorio svoja vrata i pokazao što nudi. Virtualna stvarnost već neko je vrijeme mnogima bijeg iz one prave. Iako je vama potpuno jasno da se nalazim u jednoj od učionica Ferita, stvari oko mene, meni, izgledaju potpuno drugačije. Ispred mene poštuje red, Casio, cjenik usluga čak ima. A zapravo vjerojatno gledam u zid, jel da? Pa ideja je znači bila rekreirati hodnik od našeg fakulteta i dizajnirali smo, znači, uzeli smo užasno puno fotografija iz hodnika i onda smo iskreirali cijeli prostor u kojem se može kretati i istraživati u virtualnoj stvarnosti. U jednoj od učionica Ferita nalazi se laboratorij za osnove elektrotehnike. Potpunom laiku potrebna su i dodatna objašnjenja. U vježbi obično ima 3 do 4 pokusa. Znači, ono što rade na vježbama, odnosno u teorije, ajmo reći, znači ovdje praktično spajaju na digitalni multimetre ili vatmetre ili što osciloskop. Tako je. Znači, instrumenti kojima im služe da iskažu mjerenje. Ovi će budući studenti jednog dana možda sjediti upravo u klupama Osječkog fakulteta elektrotehnike, računarstva i informacijskih tehnologija, koji im je ovom prilikom otvorio svoja vrata i predstavio ono što nudi. Srednjoškolcima, ali i učenicima osnovnih škola kojima je namijenjen ovaj dan, želimo to prikazati kroz dan otvornih vrata, odnosno sve one sadržaje koje mi nudimo u obliku radionica, raznih eksperimenata, pokaznih vježbi, želimo im prikazati što će oni zapravo raditi kada, nadamo se, upišu naš fakultet, a što ih kasnije zapravo čeka na tržištu rada kada se budu zaposlili negdje ili osnovali svoju tvrtku. Iza engleske skraćenice STEM kriju se znanost, tehnologija, inženjerstvo i matematika, područja kojima su pokrivena tražena i dobro plaćena zanimanja sadašnjosti, ali i budućnosti. Ferit obrazuje kadrove upravo za takva zanimanja. Dovoljno kvalitetnih kadrova mislim da ima. Kad izađu s fakulteta, oni nemaju možda dovoljno znanja onih koje mi tražimo za početak, ali mi smo pripremljeni na to. Znači, oni kada dođu raditi kod nas, oni imaju onda u početku pogotovo full time mentora koji njih obučava, koji je s njima odgovoren na sva pitanja, kao i cijeli tim ljudi koji rade skupa s njim, s kojima su okruženi. Zašto upisati i studirati na Feritu Osijeku? Glavni razlog je tehnološki trendovi koji nas slijede, vrsta radnih mjesta koje će se otvarati u budućnosti. Svi trendovi pokazuju da je računarstvo je zanimanje budućnosti, ali isto tako i elektrotehnika. Na današnji dan otvorenih vrata, iako je namijenjen za učenike srednjih i osnovnih škola, su došle čak i tvrtke. Znači, tvrtke se žele već srednjoškolcima prezentirati kao mogući budući poslodavac. Isto ga se vidi kolika je velika potražnja.
I sutra nas očekuje promjenjivo oblačno vrijeme, mjestimice uz povremenu kišu, pljuskove i grmljavinu. Najmanje oborina očekuje se u Slavoniji. U kopnenim će predjelima puhati slab do umjeren sjeveroistočnjak, na istoku umjeren sjeverni i sjeverozapadni vjetar. Jutarnja temperatura zraka će se kretati između 7 i 12 Celzijevih, dok će u najtoplijem dijelu dana biti od 15 do 21 stupnja. Bilo bi to sve za večeras. Hvala na gledanju i ugodan ostatak dana.